Dobar dan vam želim. Dakle, danas smo imali razgovor sa povjerenicima. Riječ je o našoj ulozi, dakle hrvatskoj ulozi u tijeku predsjedanja Vijećem Europske unije. S obzirom na ovu globalnu krizu koja je na pomolu, iako se nadamo da do nje neće doći, želimo da pokazati da Hrvatska može poduzeti aktivne korake u promišljanju sljedećih koraka koji će se na nivou Europske unije provoditi u promišljanju o ovoj krizi. Jutro smo imali u našem stalnom predstavništvu razgovore sa našim veleposlanicima i dogovorili smo strategiju koju smo prezentirali povjerenicima, suglasni su sa isto, te se apsolutno pridružuju našim nastojanjima. Mi ćemo kao prvo tijekom ovog tjedna sazvati jednu neformalnu telekonferenciju na visokoj ministarskoj razini gdje će svi ministri zdravlja izmijeniti svoja iskustva, prokomentirati tuđe mjere i pokušati jednim razgovorom doći do onog što je optimalno. Nakon toga postoje drugi mehanizmi koji su već dogovoreni, ali o njima je rano u ovom trenutku dogovoriti. Ono što je bitno da Hrvatska kao odgovorna zemlja, promišljena zemlja, kao što to radimo u domovini, tako i na europskom nivou možemo promišljati o zdravstvenoj politici u ovom segmentu. A koja će biti konkretno hrvatska uloga ukoliko ova epidemija naraste, koji su mogući koraci koje će Europska unija pod našom koordinacijom? Hrvatska može sazvati izvanredno vijeće koje će onda odlučivati o daljnjem postupanju. To je određeni mehanizam koji je u ovom trenutku Hrvatskoj na raspolaganju. Prije toga, 11.2. još se sastaje radna skupina za javno zdravstvo gdje ćemo također evaluirati ovu problematiku. Ono što je izvjesno da moramo iz sata u sat, odnosno iz dana u dan, pratiti epidemiološku situaciju, brzinu širenja virusa, pogotovo njegovu pojavnost u Europi. Tu smo da kao predsjedavajući pokažemo na našu odgovornost i da aktiviramo one mehanizme koji su nam dostupni u okviru evropskih institucija. Koliko je po vašoj procjeni kao liječnik i kao ministar, kolika je opasnost od veće epidemije? Upravo smo to komentirali. Dakle, ja kao liječnik osobno, s obzirom da je riječ o novom virusu, novoj bolesti, napominjem da moramo biti oprezni. Postoji određeni modeli, statistički, matematički, koji nastoje prejudicirati ponašanje ove epidemije, međutim, oni su neizvjesni. Virus će odlučiti kako će se ono dalje ponašati i mi doista moramo biti pripremni na ovakav vid odgovora. Hrvatska ima tu ulogu i nastojat ćemo odigrati do kraja. Pred pola sata čuo sam se sa ravnateljem Splitske bolnice, on mi je rekao da je situacija u potpunosti pod kontrolom, pacijent je u izolaciji iz protektivnih, preventivnih razloga. Dakle, još nemamo potvrđen slučaj zaraze koronavirusom u Republici Hrvatskoj. Hvala vam svima. Hvala.